znači imamo gospođu koja upravo pjeva Svatulca. Da. Kad zapjevam, sad se brda ore, nema pjesme koji izguće gore. A, znači imamo čas da upoznamo, kako se vi zovete, gospođo? Rajčkata. E, Rajčkatu, koja je znači glavna ovdje u ovoj našoj grupi. Ujčemo. Nalazimo se u Gujčoj gori, da. Imamo tri dame ovdje, da. Imamo ovu damu ovdje što traži dida. Kakvog dida od jedno 50 godina da je očuvan, jel tako? Kutija, da. Neće ti. Neće moć. A da ti mene rec, bako, jel treba biti švicarska penzija, ali more proći ova naša? No, ne mere, naša, u mene je naša, pa ništa. Ništa ni od ida, ni od penzije. Ništa. No, ništa. Ako ima dit kakvu penziju dobru, brate. Ako ima, ako nema, neki ide dalje. Ako je dobar dit, boješ sašo penzije. A da mi reći, šta je sa ovom bakom vam imala ona dida? Koja? Nijedna nema. Nijedna. Nijedna. O, pa vi ste tri bećara onda ovdje. Sve sirotinje, zato smo ovdje došli da čekamo. Tamo jesmo ovdje na ovoj cesti. Tamo što kaže. Neće koga doći na sreću ladu. E, baš.